Kafe faks, pali mašin. Miriši na ljubav. Saponija ne diže cijene. Osjećam se dobro, osjećam se sretno kad sam tu i to je to. I samo tako treba nastaviti. Pa naravno da su bita najbitniji dio, jer ja bez svojih suigrača, bez trenera, bez izbornika ne bi bio to što jesam. Tako da mi smo tu jedni da druge pomažemo, da se činimo boljima, kako ja njih, tako oni mene. Tako da je to sve uzajamno i ja definitivno bez tih igrača koji su nabrojio, bez trenera koji su me trenirali, izbornika, ne bi bio to što jesam, jer niko ne može sam igrati i sve raditi sam. Tako da je to sve uzajamno i sve ovo što sam postigao također zahvaljujući svim tim suigračima s kojima sam od početka moje karijere profesionalne, kako u reprezentaciji, tako u klubovima, tako isto trenerima i izbornicima.